Nova osipanja NDP-ovih odbornika u Banja Luci. Nakon Dragana Talića, stranku je napustio i Vladimir Mirošljević. Optužio je rukovodstvo NDP-a da zanemaruju potrebe članstva i građana i da rade za lične interese. Istom mjerom uzvraćaju iz NDP-a i traže da vrate mandate. Već duže, a posebno nakon lokalnih izbora, sve je teže naći časne motive za ostanak u NDP-u, navodi Vladimir Mirošljević u pismu NDP-u. Nisam bio sklon izlasku iz stranke, ali nakon saopštenja rukovodstva NDP-a kojim se na podao način diskvalifikuje gospodin Dragan Talić, a pravi problemi i uzroci se guraju pod tepih, odlučio sam da je vrijeme da i ja napustim takvu stranku. U NDP-u nismo uspjeli da postignemo dovoljno za naše članove i ljude koji su vjerovali u nas, kaže Dragan Talić. O daljem djelovanju još ne želi da govori, ali priznaje da razgovaraju sa kolegama u Skupštini. Kako ćemo dalje djelovati? Pa da li će to biti kroz novi klub ili će to biti kroz udruživanje sa nekom drugom političkom partijom, to ćemo vidjeti i donijet ćemo odluku, a naš princip i, da kažem, naše dalje djelovanje bit će u skladu s onim što smo do sada radili i što smo do sada činili. Iz NDP-a Miroševića i Talića pozivaju da vrate odbornički mandat. Oni, Dragan Talić, su napustili NDP da bi ostvarili lične interese, popunjavajući mjesta odborničke grupe Budimira Balabana u DNS-u, koja je odbačena od strane DNS-a u Banja Luci, kako bi DNS u vladajućoj koaliciji zadržao do sadašnje pozicije. Odlaskom Talića i Miroševića klub NDP-a u Banjalučkoj skupštini je prepolovljen. Sada imaju dva odbornika.